Dobrodošli nazad na naš serijal putovanja po Cape Townu i Južnoj Africi. Ako već niste pogledali naš prvi video, strogo ga preporučamo. U ovom videu gledat ćete kako obilazimo plažu gdje se možete kupati s afričkim pingvinima, zatim najljepši botanički vrt kojeg ćete ikada posjetiti, sa skoro 6000 vrsta endemičnih biljaka. Vidjet ćete kako su se tuljani udomaćili s lokalcima, kao i neke od najljepših zalazaka sunca na planeti. Vidjet ćete i četvrt u kojoj su nekada bili smješteni robovi iz Malezije, ali i vinograde koji izgledaju kao iz bajke, s jednim od najboljih vina koje ćete ikada kušati. Pa da krenemo. Približavamo se Hout Bayu i trenutno se nalazimo na Ladadnu plaži. Moj rodić je to najdraža plaža. Zašto? Zato što ima najljepše zalaske sunca. Predivan. Ok, eto, zbog zalaska sunca i stvarno je lijepa plaža. A ocean je klasično hladno-atlantski. I evo nas u Hout Bayu, još jednom naselju. Ajma je dobila nove naušnice i eto, nalazimo se na plaži, danas je malo windy day. Toplo jest, ali je baš puše vjetar, što baš nije dobro, da je Atlantski ocean dosta hladan. Još kad vjetar puše onda nema ništa od kupanja, ali jako je lijepo ovdje. Tu se ljudi druže s tuljanima. U Hout Bayu imate i market i kaže rodica baš da ovdje petkom tipa poslijepodne i navečer bude živa glazba. Isto ako neko traži suvenira ili hoće nešto pojest, može to doći. Evo, vrijeme je za doručak. A naravno svi moramo slikati prije toga hranu. Na putu nazad u centar Cape Towna stali smo kako bi uživali u ovom prelijepom pogledu na Clifton, kojeg smo vam pokazali u prvom videu. Evo nas na Bokapu, povijesno bitno mjesto ovdje u Cape Townu. Ovdje su prije bili doveženi robovi iz Malezije i tu su živjeli. I kada su postali oslobođeni, kad su ih oslobodili, sve ovako kućice su obojali u šarolike boje kako bi označili svoju slobodu. Bokap je građen 1760-ih, a danas je dom pretežno muslimanskih obitelji koji ovdje žive generacijama, te je značajan dio kulturne baštine grada. Osim što nudi savršenu Instagram fotku, ovdje je svaka uličica bogata teškom poviješću. Pogledajte ovo, znači predivno nešto. Samo predlažem vam kad tu dođete da dođete ili u većoj skupini ili uzmite nekog vodiča, jer neki kvartovi, to jest neki dijelovi Bokapa znaju biti poprilično opasni, pogotovo noću, o tom smo već pričali. Kako vjetar nekad jako puše u Cape Townu, doslovno je grad toliko nečist, čak i ako kad ljudi ubace u kantu za smeće, toliko jak vjetar da sve nosi, evo pogledajte gore. Ispada da na V&A Waterfrontu najbolje prolazite što se tiče suvenira, to jest tu su najjeftiniji. Onda na Green Marketu pored Long Streeta, a na Long Streetu su ispali najskuplji. Pa eto, imajte to na umu ako kupujete suvenire ovdje. A ima stvarno puno različitih i fora suvenira.
Pričali smo kako nismo dizali novce i stvarno u većini slučajeva nema potrebe za dizanjem novaca, to je gotovine, ali evo uspjeli smo dići na u Standard banci, na njihovim bankomatima putem Revoluta. Opet kažem, ako ne znate što je Revolut, imate i taj video pogledat. Bez naknade, znači na svim stranama ima Mandelin lik, a sa drugih strana, evo tu imamo leoparda, tu imamo, a pretpostavljam da je bizon, i ovdje imamo lava. Znači takvi su apoeni. Zanimljivo, ako baš mi se sviđaju novčanice, baš su lijepe. Nalazimo se u Kirstenbosch National Botanical vrtu, nacionalni botanički vrt. Ovo podneblje je jako bogato florom i faunom i čitav botanički vrt izgleda prelijepo. Ulaz je 220 randa, idemo se sad prošetati ovdje, par sati ćemo ovdje provesti. Izgleda stvarno amazing, što bi rekli. Tu također ima jako puno endema. Ovo je jedno od naših omiljenih mjesta u Cape Townu. Prekrasno, spokojno prostranstvo na istočnim obroncima Table Mountaina, s više od 7000 biljnih vrsta, od kojih je većina jedinstvena za ovaj dio svijeta. Vrt je jedan od 10 nacionalnih botaničkih vrtova koji pokrivaju 5 od 6 različitih bioma Južne Afrike. Sam vrt se prostire na 1300 hektara i smatra se jednim od najvećih botaničkih vrtova na svijetu. Malo se vrtova može mjeriti s čistom veličinom Kirstenboscha. Znači, evo zašto mi volimo Cape Town. Najveća atrakcija botaničkog vrta je Boomslang Canopy Walkway, kojeg upravo gledate. Boomslang je u stvari vrsta zmije kojih možete pronaći u vrtu, kao i mnogobrojne druge životinje. Hej! Hey, birdie, birdie. Birdie, birdie. Ok, ovo je stvarno fun fact za mene i za svako ko voli dinosaure. Znači, ove biljke koje su tu su postojale i za vrijeme dinosaura. Fascinantno. Pazite, ovo je neka bodljiva biljka. Pogledajte kako izgleda. Znači, ako ju dodirnete, opet će vas. Pretpostavljam nešto ko naša kopriva, ali ne usudim se dodirnuti. Kirstenbosch je i omiljeno mjesto lokalaca za piknik i druženje. Oni imaju mogućnost kupovine godišnje karte za 40 eura koja im omogućuje neograničene dolaske tokom godine. Djeca i mladi imaju i dodatne popuste na godišnju kartu. Naravno, ovo vrijedi samo ako ste rezident Cape Towna. S obzirom da je ovo mjesto prelijepo, tu se često održavaju i razni koncerti, čak je i danas jedan i napravo je bio fora, ali smo odlučili ipak ne ići na njega. Ok, ovo su fimbosi, sve znači ovdje u izlogu, to je endem ovdje, to jest ovo sve su endemi koji se mogu naći samo na južnom dijelu Južne Afrike. Iako možda nisam osoba koja voli botaniku i vrtove, Kirstenbosch je mjesto koje me oduševilo svojom čistom ljepotom i veličinom. Toliko toga novoga sam naučio. Toliko biljki sam vidio koje su endemične za ovo područje i koje se ne mogu vidjeti nigdje drugdje na svijetu. U sklopu Kirstenboscha ima jedan restoran. Ema, šta ima kod tebe? Sebić, tikvice, salata, slanutak, jaja. Uglavnom jelo s Bliskog istoka.
a ja sam uzeo šakšiku, to je jelo originalno iz Tunisa, ako se ne varam, Sjeverna Afrika uglavnom, jaja, umakodrajčice i slanina gore, čips, to jest oni kažu čips za pomfri, i uzeli smo rooibos tea koji smo podijelili. Inače rooibos je dio fynbosa, endema koji ovdje raste i unikatan je, znači, za Južnu Afriku. A po Emi čujem da joj se sviđa ovo što jede. Idemo na Signal Hill gledat sunset i za ime Boga nemojte biti ko ovi ljudi i ko mi. Znači sad je sat vremena do zalaska i ima toliko auta, znači ima mali parking na Sunset Hillu i doslovno su svi parkirani ovako, međutim ima i policija i zatvori cestu, tako da dođite što ranije. Ako išta očarava u Cape Townu, to je priroda. Ako nešto još više očarava, onda su to zalasci sunca nad tom istom prekrasnom prirodom. Signal Hill smo posjetili u prošlom videu, a sada smo došli tu uživati u zalasku sunca. Ono što također mislim da je jako lijepo su ljudi ovdje. Jako su pristupačni, dragi i prijatni. Kako i ne bi bili kada sve rade polako. A i na taj način imaju vremena za tradicionalne obiteljske zalaske sunca. Bilo bi mi drago kad bi i mi nešto naučili od njih. Nakon zalaska imali smo priliku vidjeti Cape Town po noći. Ne izgleda ništa lošije nego što izgleda po danu. Danas nam je malo loši dan pa smo otišli u tu Oceans Aquarium. Ema, reci bok! Ako vam se potrefi jedan ružan dan kao nama, tu Oceans Aquarium je odlična opcija. Nalazi se na V&A Waterfrontu, a ime je naravno dobio jer se nedaleko od Cape Towna spajaju dva oceana, Atlantski i Indijski. Akvarij je jako moderan, s raznolikim morskim životom i životopisnim ribicama koje jure kroz koralje. Pametno korištenje osvjetljenja i okoline akvarija stvorilo je impresivno iskustvo zbog čega smo se osjećali kao da živimo uz ova nevjerojatna stvorenja. Isto tako, kroz akvarij možete puno toga naučiti putem izložbenih natpisa. Akvarij podiže svijest o važnosti naših oceana i kako ih zaštititi. Tu se inače vode i organizirane ture, znači možete plivati u odijelu skupa sa životinjama, pa eto, možete i to iskusiti ovdje. Ovo je naravno namijenjeno za početnike koji tek žele uroniti u bogati morski svijet ronjenja, a takvo iskustvo će vas koštati oko 100 eura. Ovo naravno nisu pingvini koji su zaslužni za naslov ovog videa. Za njih ćete se morati strpiti još doslovno minutu. Znači neka se svi vide, ljudi, ja sam oduševljena, ajme meni. Evo nas u Canal Walk shopping centru, najvećem shopping centru u Cape Townu. Pošto je ružno vrijeme, išli smo onaj fotobut i napravili smo slikicu. I sad smo u nekoj igraonici, idemo se igrati. Slika je bila euro, a okvir 2 eura, znači šta? Bagatela. Ne znam jesam spomenuo, ali ovdje ima kultura napojnica, 10% otprilike na svaki račun. Tu u Južnoj Africi vam je sve now. Znači, kad Južnoafrikanci kažu now, misle polako, poslije i usluga dugo traje, sve duže traje, sve onako opušteno, totalno su flegmatični, sve je tu now. Dobro jutro ekipa, danas je lijep dan, imamo dosta aktivnosti planirano za danas. Nalazimo se na Water's Edge plaži odmah do Boulders Beacha koja je užasno popularna među turistima i među lokalcima jer se na njoj nalaze afrički pingvini. Ovdje na Watershed plaži za koju ne morate platiti ulaz se isto nalaze često pingvini i plivaju, možete plivati s njima, međutim danas ih nešto nema, Ema je vidjela jednog tamo iza.
ali osim toga nema ništa, tako da mi idemo prema Boulders plaži. Ok, evo nas, ušli smo. Inače, zanimljiva stvar, u Južnoj Africi puno mjesta uopće ne prima gotovinu, samo kartična plaćanja, ali dobro, za nas ko turiste je to fantastično. Evo ih, naši prvi pingvini, ako ne brojimo onog jednog malo tamo ranije. Preslatki su. Vidite koliko ih je. Inače, afrički pingvini su zaštićena vrsta, a inače da, vidite i koliko ljudi ima. Puno sve, a kad je lijepo vrijeme, onda ljudi obilaze. Ova plaža je nevjerojatna. Riječ je o skrivenoj plaži na kojoj žive afrički pingvini. Ne tako davne, 1982. godine, ovdje su se naselila dva pingvina, mužjak i ženka. Danas ih ovdje živi oko 3000, a znate li koja je najbolja stvar? Ovdje se u stvari možete kupati s njima. Pitaću vas samo jednom, jeste li ikada zamišljali kupanje s pingvinima? Znam da mi nismo. Neću biti nerealan i iskreno ću vam reći da se tu nitko nije kupao s pingvinima zbog relativno velikih valova koji zapljuskuju na stijene. Bez obzira na to, gdje postoji plaža na kojoj slobodno žive pingvini, a da ju možete slobodno posjetiti. Boulders Beach je nedavno proglašena drugom najboljom plažom na svijetu. Znači, nema slađe stvari vidjeti kako hodaju, kako kišu, kako liježu jaja i kako se onda izliježu iz tih jaja. Ova vrsta pingvina nalazi se samo na obalama Južnoafričke republike i Namibije. Afrički pingvini su endem Južne Afrike i trenutno su ugrožena vrsta. Afrički pingvini imaju ružičaste mrlje na koži iznad očiju i crnu masku na licu. Gornji dijelovi tijela su crni i oštro odvojeni od bijelog donjeg dijela koji je točkast i obilježen crnom trakom. Mogu narasti do 70 cm, a prosječno teže oko 3 kg. Prije su ih zvali magareći pingvini zbog njihovog urlanja koje nalikuje magarećem. Fun fact je da kada pingvin izabere ženu, s njom ostaje do kraja života, a tako je nažalost zaglavio i Matija sa mnom. U svrhu očuvanja ove plaže, ulaz se plaća 190 randa, ali iskreno ne vidimo bolji način na koji smo mogli potrošiti te novce. Inače, mislio sam da će vožnja sa ručnim mjenjačem i krivom stranom ceste biti poprilično komplicirana, ali ispada da nije uopće baš nešto previše komplicirano. Hvala Rojice što si posudila auto. Ove semafore zovu robotima i isto tako tu dole inače zna pisat robot ahead. Jedna od jako zabavnih stvari koje još možete raditi u Cape Townu je posjet vinarijama. Mi smo trenutno u Babylon Storen, pa idemo vidjeti šta sve nudi. Ulaz u ovu veliku vinariju košta 100 randa, ali nakon toga ju možete posjetiti koliko god puta hoćete u idućih godinu dana. Čitavo ovo područje odmah izvan Cape Towna je okruženo planinama, kao što možete vidjeti sa svih strana, i zato je ovdje podneblje izuzetno dobro za uzgoj vina i bijelog i crnog. Inače nisam ni ja znao prije nego što smo došli ovdje, prije nego što smo planirali put za Cape Town, da su ovdje svjetski poznata vina. Tako da je i sam Napoleon naručivao s ovog podneblja vina dok je haro Europom.
Cape Town je s pravom poznat po proizvodnji vina, s vinogradarskom poviješću koja seže u 1650. Sredozemna klima Cape Towna s kišnim zimama i dugim suhim ljetima pruža savršene uvjete za uzgoj grožđa. Babylon Storen je samo jedna od mnogobrojnih preljepih vinarija u regiji. Točnije, postoji oko 560 šarmantnih Cape vinarija koje krase regiju, a ovi vinogradi nude raznolik izbor vina, od bogatih crvenih do hrskavih bijelih, pozivajući posjetitelje da se prepuste umjetnosti proizvodnje vina u pozadini zadivljujućeg krajolika. Inače, sama vinarija ima ne znam nija koliko nagrada svjetskih. Ok, prolazimo kroz dio muzeja koji je napravljen ovdje u sklopu vinarije. Baš je fora. Ajmo vidjeti šta nudi. Ovo je karta svih svjetskih vina i samo po ovoj karti možete vidjeti kako smo mi u stvari blagoslovljeni i nadareni u Europi za stvaranje vina. Ok, evo nas napokon na wine tastingu, neću vam pokazivati koji je koji svaki put, ali svaki put kad popijem koje vino, budem posnimio. Živjeli! Vjerujte mi, znam prepoznati dobra vina, a ovaj wine tasting je bio nevjerojatan. Za samo 160 randa po osobi kušao sam neka od najboljih vina koja sam ikada probao. Cabernet Sauvignon. This is my personal favorite. Very smooth, easy drinking. If you're feeling depressed, you need a wine to make you feel better. This is the medication. Medication for my meditation. So also, if you love your oxtail, hearty lambs, breedy, this is your go-to wine. 70% first French oak barrels, 30% second oak barrels for 18 months. Young and dry, once again a 2021 vintage. Enjoy. Thank you. Thank you. Thank you. Kupili smo i vina za ponijeti nazad u Hrvatsku i fun fact, vina su jeftinija ovdje u vinarijama nego u trgovinama. I evo nas u Frenšuku koji je meka za vinarije ovdje. Fantastično mjesto ako želite istražiti vinarije blizu Cape Towna. Ova vinarija trenutno u kojoj se nalazimo se zove Dieudonné. Inače ovdje možete hop on, hop off busevima prolaziti, ići od vinarije do vinarije i probavati vina, a možete i koristiti tramvaj koji vozi ovim dijelom i zaustavljati se u svakoj vinariji i tako istraživati. Mi smo ovdje došli autom, ali to je isto definitivno opcija. Evo ovako vam izgleda taj tramvaj, ovo je naravno replika. Frenšuk u prijevodu na engleski znači French corner, što opet u prijevodu na hrvatski znači francuski kutak. I ovaj grad ima jaki francuski utjecaj, a to se može i vidjeti u stvari po čitavim vinarijama, a i po samoj arhitekturi grada. Selo Frenšuk je poznato kao prijestolnica hrane i vina u državi. Jedno je od najljepših mjesta u Južnoj Africi, okruženo planinama i vinogradima. Također je jedno od najstarijih naselja u Južnoj Africi. I zadnja destinacija za danas nam je Spear Wine Farma. Kupili smo bocu vina, imaju tu neke instalacije svjetlosne po noći. Da, Spear Light Art od 1.3. do 1.4. pa eto hodamo i uživamo u ambijentu. Bilo je baš lijepo prošetati vinarijom noću, sve obasjano lijepim lampicama pod još ljepšim zvjezdanim nebom. Jedna od instalacija je prikazivala i kućice u kakvima još uvijek žive siromašni u Južnoj Africi, ali više o tome u narednom videu. Ako vam se svidio ovaj, ostavite like, komentar i obavezno se pretplatite na kanal.